A sad se ponovno vraćamo u dinarsku zonu i to nam dolazi kulturno-umjetnička udruga Gacka Ličko Lešće. Oni će na smotri folklora Otočac 2017. izvesti ličke napjeve i kola. Predsjednik je gospodin Ivan Marković, voditeljica Ružica Banić, voditelj glazbenog sastava Ivan Devčić i voditeljica pjevanja Maja Krančević. Molit ću vas jedan veliki pljesak za kulturno-umjetničku udrugu Gacka Ličko Lešće. Oh, yeah.
Pljesak za kulturno-umjetničku udrugu Gradska Ličko Lešće koji su prikazali ličke napjeve i kola.